Vijest da će od septembra cijene boravka djece u vrtićima biti više naišle na negodovanje jednog dijela roditelja, kažu iz udruženja roditelji. Ali bi bilo dobro da se da obrazloženje na što će se trošiti taj novac, odnosno zašto će biti iskorišteno to povećanje, jer znamo da našim propisima se ono što roditelji plaćaju najvećim dijelom troši za ishranu djece, da li to znači da je zbog povećanja cijena namirnica moralo da se desi ovako nešto i da li će se možda nešto mijenjati u smislu i preraspodjele tog novca, jer ono što roditelji često ukazuju je da nema osnovnih materijala za rad. Upravni odbori javnih predškolskih ustanova tražili su više novca od resornog ministarstva kako bi se on potrošio na ishranu djece. U pitanju je novac koji će se isključivo trošiti na ishranu i boravak djece u vrtiću, a sad je upravni odbor sagledava uslove i situaciju roditelja u kojoj se nalaze i na osnovu toga se formira cijena boravka i ishrane djece u vrtiću, pa smo imali situaciju recimo u Rožajama gdje je cijena vrtića najniža ili u Budvi gdje je ona bila najviša. Istakla bih da smo naravno svjesni situacije da su ove promjene cijena pogodile i porodice čija djeca su korisnici naše ustanove i da negdje baš iz tog razloga smo gledali da to bude simbolično povećanje cijena, da to nije neka velika promjena, a s druge strane koliko toliko da negdje olakšamo nama i tom našem financijskom dijelu da bi mogli da opstanemo. Iz ministarstva prosvjete napominju da se cijena boravka djece u vrtićima nije godinama mijenjala, te da troškove boravka i ishrane ne treba drastično povećavati. Smatramo da bi povećanje sa sadašnjih 40 na 50 eura za cjelodnevni boravak djeteta bilo cjelishodno. Upravni odbor javnih predškolskih ustanova će utvrditi cijenu boravka djeteta u svakom vrtiću posebno. Ono što povećana cijena boravka neće riješiti su prostorni kapaciteti i prebukiranost vrtićih grupa. Kada to kažem, mislim prevashodno na brojno stanje, na to da je većina vrtića pregrađivana, dograđivana, nema apsolutno ispoštovane standarde u smislu prostora i kapaciteta, da u grupama imate izuzetno veliki broj djece sa kojim radi nedovoljan broj vaspitača. Po normativnim standardima trebalo bi da bude broj djece maksimalno 25 euro. U grupama je upisano i po 45 djece, kad je u pitanju naša ustanova konkretno. Širom Crne Gore imamo gdje je upisano i po 65 djece, kod nas nije zaista takav slučaj, ali moramo voditi računa i o tome da sva djeca ne dolaze svaki dan. Iz ministarstva prosvjete nismo dobili odgovor na pitanje kako će se riješiti prebukiranost u vrtićima, dok iz udruženja roditelji navode da se malo šta mijenja kada su u pitanju problemi sa prostornim kapacitetima u predškolskim ustanovama.